kamionima samo prije, malo ono što kako pa poslije. Aktualni premijer za retornu ministricu. Pošto smo svi bili svjedoci neki dan aktualnog sata, znamo njegovu bahatost i izložbe za vratu. Molim vas, volite. Hrvatskog sela. Svi smo vidjeli malo prije ono što smo očekivali, da se naš bahati, nadobudni premijer neće pojaviti, što je bilo i normalno, posebno nakon onog aktualnog sata u Hrvatskom saboru, na kojem smo vidjeli svu njegovu bezobrazluk, svu njegovu bahatost. Ono što mu poručujem, poručujemo i osobno ja poručujem, cijenjeni gospodine premijeru, ako imalo u vama bilo kakve ljudskosti, uistinu prije nego što se umijete i stanete pred ogledalo i sami se sebi divite svojoj ljepoti, pogledajte kroz prozor svog doma i vidite hrvatski narod, upalite televiziju i pogledajte ovu Slavoniju ovdje, od Virovitičko-podravske, Sisačko-moslavačke, gospodin Zagrebačke, tu je isto negdje. Znači ima nas ovdje cijela Slavonija, ovdje nije samo Vukovarsko-srijemska županija, ovdje je Hrvatska. I oni koji nas prate putem Skype-a i vide, prate i čuju što se dešava. Otoka koji širi laži i demante, koji prodaje kulenje, odnosno poklanja kulenje. Ja vas sve pozdravljam još jedan puta u ime Stožera, zamolio bih gospodina Pavličeka da i on kaže koju. Hvala i čestitke što ste ustrajni. I ustrajni morate biti, jer nije lako se boriti protiv ove nemani. Nažalost, nemani je Ministarstvo poljoprivrede. Glavni odgovorni krivac za to što je afrička svinjska kuga u roku od 3,5 mjeseca sa dva dvorišta i jedne općine otišla na više od 1000 dvorišta, otišla na 23 općine i na 3 županije je Ministarstvo poljoprivrede, jer nije u datom trenutku adekvatno reagiralo. Došlo u ovoj državi. To samo pokazuje da nemaju osjećaja za slavonskog seljaka. Nemaju osjećaja za slavonskog seljaka. Ja sam rekao prekjuče u saboru, ministrica poljoprivrede se razumije u slavonsku svinju koliko ja u opuzensku mandarinu. A neki dan je otvorena dionica u Rijeci i nema ništa protiv toga, dapače. Za ovu situaciju. I vjerujem da će i vladajući to prihvatiti. Sve ovo drugo nema svrhe. Ja se bojim da će ovo se otek kontroli, već se otalo kontroli i da će na kraju spaštati slavonski seljak. Borite se, tražite, imajte svoje zahtjeve, nemojte odustati. Ako se ne budemo sami borili za sebe, neće se onaj dalje 500 km od nas boriti za nas. Pa gledajte, sve si shodno koliko to njima nije potrebno. Ok, ako oni tako misle da ovo nije problem Hrvatske, da ovo nije problem hrvatskih sela, da danas i svaki dan, što kaže, ljudi plaću doslovno, kada žandari dolaze doslovno kasapini i otimaju njihovo blago iz njihovih dvorišta,